U Karlovačkoj galeriji Zilik otvorena je samostalna izložba akademske umjetnice Maje Cipek pod nazivom Mentalni vrtovi. Umjetnica se predstavila posve novim, do sada neizlaganim ciklusom koji broji 11 slika većeg formata u tehnici akrila na platnu, a koje su nastale u posljednjih nekoliko mjeseci. Ciklus slika Mentalni vrtovi podijeljen je u nekoliko tematskih cjelina koje variraju ovisno o aktivnostima i preokupacijama koje su u trenutku nastajanja pojedinog dijela bile aktualne u životu umjetnice. Ciklus s šarenim apstrakcijama reflektira unutarnje stanje same umjetnice. Recimo, ja se jako dobro osjećam kad dođem u svoj vrt, pomalo čeprkam po zemlji. Uvijek sam se dobro osjećala i onda sam taj osjećaj isto imala i kad bi slikala. I godinama nisam sad baš ono radila nešto za sebe i jednostavno sam dobila priliku da napravim izložbu i onda sam jednostavno odlučila da ću taj osjećaj koji imam kad idem u vrt prenijet, da taj osjećaj kad sam sama sa sobom i kad radim neke radove, kad slikam. Posjetitelji su ostali zaintrigirani već prilikom postavljanja izložbe. Šarenilo slika privlačilo je posjetitelje da uđu, razgledaju i komentiraju djela, stoga ne čudi ni da ih je na otvorenju bilo u tolikom broju. A večera se na izložbi predstavlja sa 11 radova koji su nastali u proteklih nekoliko mjeseci i koji se evo premijerno prikazuju upravo karlovačkoj publici i predstavljaju možda najautentičniji umjetnični izraz zato što nije imala nikakve teme, nikakvih rokova, nego je bila slobodna izraziti se na način na koji je htjela. Kako Maja inače vrlo često radi narudžbe ili ilustracije za slikovnice i knjige, pa čak i motive za poštanske marke, to su uvijek bili nekakvi tematski zadani okviri, vrlo često u području figuracije. Stvarajući za ovu izložbu osjetila jednu slobodu da se izrazi onako kako je samo osjećala u tom trenutku i nastoji ciklus pod nazivom Mentalni vrtovi, koji su zapravo odraz njezinih unutarnjih stanja, misli, osjećaja, problema s kojima se snosila u tom trenutku ili nekih sretnih trenutaka. Upravo zato što su apstraktni, ostavljaju samom promatraču slobodu da sam iščita sve to što je ona u trenutku stvaranja proživljavala. Izložba ostaje otvorena do 26. listopada i može se razgledati u galeriji Zilik ponedjeljkom, srijedom i petkom od 10 do 12 sati, te utorkom i četvrtkom od 17 do 19 sati.